dvije ikone marke Fiat, modeli 500 i Panda, prvi su članovi FCA grupacije u segmentu malih gradskih automobila, koji su usvojili novu hibridnu tehnologiju. U skladu s pristupom marke koja je oduvijek bila pionir u tehnologiji i inovator u mobilnosti, novi Fiat 500 i Panda Hybrid sada nude održivu urbanu mobilnost. Po prvi put u povijesti, ove će dvije automobilske ikone biti predstavljene jedinstvenom posebnom serijom. Ekskluzivni Launch Edition donosi novi benzinski mild hybrid motor koji spaja novi 1-litarski trocilindrični motor iz obitelji Firefly od 70 konjskih snaga s električnim BSG motorom od 12 V i litijsku bateriju. BSG sustav ugrađen je izravno na motor i djeluje kroz pomoćni remen. Sustav omogućuje da povratite energiju tijekom kočenja i usporavanja, pohranite je u litijsku bateriju, iskoristite je za ponovo pokretanje toplinskog motora nakon zaustavljanja te za pomoć pri ubrzanju. Zahvaljujući ovoj tehnologiji, motor s unutarnjim izgaranjem uključuje se čak i u vožnji pri brzini nižoj od 30 km na sat, jednostavnim odabirom neutralnog položaja mjenjača. U krstarećem načinu vožnje, litijska baterija napaja sve sustave, osiguravajući vozaču potpunu kontrolu nad vozilom. Mild hybrid motor omogućava smanjenje potrošnje, a samim tim i emisije CO2, i to u prosjeku za 20%, ako Panda Cross i do 30%. A sve to bez ugrožavanja performansi. Posebna serija prepoznatljiva je po ekskluzivnoj znački u obliku slova H, kojeg čine dvije kapljice rose na središnjem nosaču. Uz to će na svim verzijama opremljenim hibridnim motorom na stražnjim vratima biti logo Hybrid. Unutarnja preslaka sjedala je vjerna filozofiji održivosti cijelog projekta i uklapa se s inovativnim duhom ovih modela. Po prvi put u automobilskoj industriji u ponudi su sjedala dijelom izrađena korištenjem posebnog materijala dobivenog od reciklirane plastike. Ukratko, Fiat podržava nove potrebe globalne zajednice koja na budućnost gleda sa sve većim poštovanjem prema okolišu. Ova godina će tako značiti novu fazu u povijesti marke Fiat, koja lansiranjem ovih modela započinje elektrifikacijski put, koji će se nastaviti početkom proizvodnje novog 100% električnog Fiata 500.